Izostanak rasvjete u nekom prostoru može značiti da njegovo uređenje nije dovedeno do kraja. Ukoliko je vaš prostor trendi i moderan, onda ga dopunite upravo takvom rasvjetom. Moda je inspiracija za sve moguće sfere života, a posebno za uređenje enterijera. Najprije su se njeni dizajni preselili na namještaj da bi i modni aksesuari dobili svoje mjesto u kući. Novitet je međutim što se u ovu priču uklapa i rasvjeta. Tako je rasvjeta za plafon u vidu visilica i lustera sada veoma aktuelna u formi abažura od raznih materijala, formi od cirkona ili pak od samovisećih žarulja koje samostalno isijavaju svjetlost u prostoru. Lustere i visilice u stopu prati podna rasvjeta, čiji abažuri dolaze u raznim nijansama i veličinama. Čak i ako ostavite po strani sve ostalo, ne možete da ne primijetite da moderna rasvjeta dolazi u svim nijansama boja, te su tako i one najjednostavnije stone i podne lampe dobile neke akcente, ako već nijesu u cjelini u nekoj boji. To će pomoći u dekorisanju prostora tako što će se lakše uklopiti sa odabranim namještajem. Ovakva rasvjeta trenutno je potpuni hit. Lusteri čiji držači za sijalice izgledaju poput bogato ukrašenih svječnjaka sada se pozicioniraju u sve prostorije, od kupatila do dnevne sobe i apsolutno su najtraženiji detalj svakog doma. Podna rasvjeta nam u svojim modernim verzijama dolazi u zaista neočekivanim formama. Podne lampe, nekada visoke do plafona, sada krase najrazličitiji mogući abažuri, od onih retro do metalnih u vidu valjaka, kupa, kocki i sl. Ako volite retro, postoji i rasvjeta u obliku velikih podnih svječnjaka. Modernu trendi rasvjetu smo pronašli u radnji elektromaterijala i rasvjete Elko Team u Podgorici. Rasvjeta polako postaje najupečatljiviji detalj enterijera jer svojim dizajnom ostavlja bez daha. Može biti u vidu mnoštva okruglih lustera rađenih od tankog providnog stakla sa mnogobrojnim šarama. Mogu biti i samostojeće lampe koje se savršeno uklapaju u stočić ili modernu sofu. Iako oduvijek važan element enterijera koji u ostalom ima i tu praktičnu funkciju da osvijetli prostor, rasvjeta je uglavnom tek uklapana uz ostale detalje onda kada se uređenje završava. Međutim, moderna rasvjeta danas izbija u prvi plan, skreće pažnju i upečatljivi akcenat koji nikoga ne ostavlja ravnodušnim.